O, dobar dan, otkud vi? Pozdrav svim strancima, zemljacima i vanzemaljcima. Dobrodošli u moj svijet. Na making of videa koji radim, eto, da pokažem što sam naučio. Znam da se snima! Ponajviše to. Uno. Postavke kamera i light. Skužio sam da 50% videa čine upravo postavke kamera i light. Ako to ne namjestite kak spada, video će vam biti za kurac. Svajma! Odrediti kadar i markacije spota. Što će reći, uzmite jednu magičnu napravu imenom Sellotape i odredite točno pozicije ljudi koji će glumiti u spotu. Da se ne bi, gubili. A to je često. Iako se nakon Sellotape-a ne znate ponašati u kadru, uvijek će postojati taj netko koji će vas rado uputiti na to. Ali samo 2 puta. Bitna je dobra volja, to je najbolje. Ako je toga, pragodjemo. Bitno je naravno znati što radiš u spotu. Da ne gledaš kod tele u šarena vrata. Jel? Zakašnjele reakcije ne pale. Fakat ne pale. A ponavljamo opet, bitna je dobra volja, jel? Bitno je znat kada točno ulazite u kadar, da se ne morate opet vraćati na pozicije, jel? Snimanje zna biti naporno, tako da koncentracija zna konstantno padat. I padat. I padat. Sad kad svi sve znamo, možemo i početi. Pozdrav svim ljudima na svijetu. Ja sam Maki. Htio bih vam iskreno zahvaliti na prvih 100 subova. Više toga u subotu.